Kluba Hrvatskih suverenista izražavamo svoju, dapače, dajemo potporu izmjene hrvatskog izbornog zakonodavstva, ali na način da cijela naša država Hrvatska, cijelo naše područje bude jedna izborna jedinica. Da se smanji pritom prag sa 5% na 3% i da se posebno reguliraju pitanja manjinskih zastupnika i posebno u tom duhu pitanja našeg iseljeništva. Hrvati danas izvan domovine imaju svoja tri predstavnika, a predstavnici nacionalnih manjina osam. Prema tome, što se toga tiče, također ćemo se zalagati za mogućnost dopisnog glasovanja, ali zbog niskog izlaznog praga, jedni smo na Europskom tlu, najmanje u Hrvatskoj ljudi koriste, konzumiraju svoje to demokratsko pravo, pa ćemo razmišljati i razmišljamo o tome kako da stimuliramo naše građane da uđu u taj izborni proces. Nije nam strano za sada niti mogućnost da se nekakvim simboličkim sankcijama, pod navodnicima, građani dodatno motiviraju da izlaze na izbore, kao što je to nekim drugim državama Europe i svijeta. U svakom slučaju, treba izvršiti reviziju popisa birača, jer su ogromni nesrazmjeri. Nevjerovatno je da imamo, već ste to vidjeli jučer i danas, takve diskrepance. Praktično ispada da svaki rođeni ima odmah pravo glasa. Sve u svemu, ovome treba pristupiti što prije da konačno dobijemo pravu sliku stanja i da Sabor ne bude centraliziran. Naši saborski zastupnici i dosad po ovim nepravednim modelima izabrani nisu vezani za svoja prebivališta, prema tome nema ni jedan razlog da se ne biramo praktično svakoga na cijelom području Republike Hrvatske.